Iako je bilo oko podne, u cijeloj je zemlji nastajao mrak sve do 3 sata popodne. Sunce se pomračilo, a hramska se zavjesa razdarala na pola. Isus je glasno rekao: Oče, svoj duh predajem u tvoje ruke. To je izgovorio i izdahnuo. Rimski kapetan koji je vidio šta se dogodilo, slavio je Boga govoreći: taj je čovjek zapravo bio pravedan. I sve pristiglo mnoštvo koje je vidjelo šta se zbiva. Na povratku se udaralo u prsa. Isusovi poznanici i žene koje su ga slijedile iz Galileje stajali su podalje i sve to gledali. Onda je bio čovjek imenom Josip iz židovskog grada Arimateje, iako je bio član vijeća, zato što je bio dobar i pravedan. Nije se slagao s njihovim odlukom i postupkom. On je iščekivao Božje kraljevstvo. Došao je do Pilata i zatražio Isusovo tijelo. Zatim ga je skinuo, omotao platnom, pa stavio u kamenu grobnicu u kojoj još niko nije ležao. Bio je dan pripreme, počinjala je subota. Žene koje su Isusa pratile iz Galileje došle su s Josipom i vidjele grob, te kako je u njega položeno Isusovo tijelo. Zatim su se vratile i pripremile mirisne trave i ulja. U subotu su mirovale kako je zakon i propisivao.